dali ispovjed da oprašta baš sve grijehe. Moram reći bez zadrške sve. Sve za koje se kajemo i želimo da nam Bog oprosti. Nigdje nema to da Isus kaže oprostit će se svi, ali ovaj neće. Svi za koje se kajemo. Sve će se oprostiti, kaže Isus, i već Stari Zavjet o tome govori. Međutim, ima jedna ta rečenica o grijehu protiv Duha Svetoga koja mnoštvo ljudi onda krivo zna protumačiti. A to znači, izvađeno je, ako izvadimo iz konteksta, onda je opasno. Jer o grijehu protiv Duha Svetoga Isus govori u kontekstu gdje on istjerivao zle duhove. A onda su farizeji i tamo drugi oko njega govorili da to u ime Belzebula, znači gazde, gospodara, vođe, dakle zlih duhova, on istjeruje zle duhove. I tad je Isus rekao da sve će se grijesi oprostiti, ali ako tko pohuli protiv Duha Svetoga, neće mu se oprostiti zauvijek. Što to znači? Oni su gledali njegova čudesa. Oni su vidjeli koliko je bio dobar, prošao je svijetom čineći dobro, kaže jednostavno Luka u Evanđelju. On je toliko ljubio čovjeka, praštao i kad se nisu kajali. Sve je činio za čovjeka, a oni to prepisuju đavlu. To znači, kada mi sve što je dobro u svijetu, čestito, pošteno, pripisujemo đavlu, kako ćemo onda spasiti se kad nismo s Bogom? Nego vjerujemo da đavao spašava, da je đavao jači od Boga, da đavao sve čini. Tko je onda Bog? Drugim riječima, grijeh protiv Duha Svetoga je, umjesto vjerovati Bogu, vjerovati đavlu. Je li drugačije bi se mogli reći? To je nevjera. Ako ja ne vjerujem da će mi Bog oprostiti grijeh, onda ja ne dam svoj grijeh Bogu da mi ga oprosti. Onda ja sam sebe osuđujem, kaže ne, ja znam, ti meni nećeš oprostiti. Pogotovo ako ja sam kažem, ja sam napravio grijeh protiv Duha Svetoga i gotov sam. Ja zapravo sam sebe bacam u pakao, ne dopuštam Bogu da me spasi. Zašto? Jer mu ne vjerujem da me hoće spasiti. Ne vjerujem da je on neizmjerno dobar, da je on apsolutna istina, da je on neizmjerna ljubav i da on svaki grijeh, za koji god se kajem i priznajem ga, svaki grijeh oprostiti može i ne može. Dakle, nema grijeha za koji se ja kajem da on ne može oprostiti. Ali grijeh za koji se ne želim kajati, koji ne želim da mi se oprosti, Bog ne može protiv moje slobode i ne smije protiv moje slobode, tad ja prestajem biti čovjek. I to je, vidite, problem onda što čovjek koji ne vjeruje da Bog može to oprostiti, ostaje u tom grijehu i ne želi ići dalje. I zato kad ovaj naš slušatelj kaže da je on protiv Duha Svetog riješio najprije zato što je preuzetno se uzao u milost Božju, to znači da on osjeća da je previše vjerovao, da je mislio da može i griješiti, a Bog je dobar pa će oprostiti. A taj put ne postoji u nebo, poštovani vjernici, poštovani slušatelji. Ne mogu ja griješiti i reći, a Bog je dobar pa će on meni oprostiti. Bog neće oprostiti ako se ja ne kajem. Ako ja ne priznam. I ako ne poželi bi drugačije. Jer neće ja onda od Boga činim da Bog zapravo, da Bogu se sviđaju grijesi i zlo, da Bog, dakle, neko ko priznaje zlo i kaže da je sve u redu što ti činiš. Pa to ne može Bog činiti. I to je onda, naravno, grijeh protiv Duha Svetoga. To je bilo preuzetno se uzati. Kao da će Bog bez mene, bez moje slobode, dakle, bez moje odloge, bez mog kajanja i priznanja, on će mene spasiti, baš me briga živjeti kako ja hoću. Taj put ne postoji. Bog me stvorio kao osobu, slobodnu, svjesnu. I ja sam odgovoran, ja svjesno se odlučujem za Boga, za nebo ili protiv Boga i protiv neba. I drugo, ta, što on kaže, okorjelost u grijehu, pa onda spominje pušenje, naš slušatelj. Okorjelost u grijehu. To možemo reći, dakle, ako on duboko osjeća da bi se trebao toga odreći, da bi trebao napraviti jedan puta rez, da bi trebao jedan puta prkosjeti i reći neću više to, pa makar me boljelo ne znam koliko, izdržat ću 3 dana, poslije će biti dobro. Ako to osjeća, onda treba to napraviti. Ali to da on možda se trudio pa nije uspijevao pa smatra to okorjelost, to nije igra protiv Duha Svetoga, nikako. Prema tome, dakle, zaključimo. Gdje god nastojimo činiti dobro, gdje god se kajemo iskreno, gdje god priznajemo nisam pravi, nisam mogao, i gdje god vjerujemo da je Bog jači od mojih grijeha, dakle, i da za svaki grijeh za koji se kajem prašta, u tome onda nema se čega bojati, dakle. Onda nema tu
nikada grijeha protiv Duha Svetoga. Prema tome, ako se danas ovaj gospodin samo pokaje, žao mi je što nisam se trudio protiv cigareta i ovisnosti. Žao mi je, gospodine, što te nisam slušao i što nisam odlučivao biti dobar, nego sam mislio da mogu biti bilo kakav. Žao mi je. Gotovo je, prošlost je gotova jer mi ti je žao. Pokajao se. Grijeh ti je oprošten. Bog kaže, odlično, kreni iz početka. Bože milosrđe, nema mjere. Gospodine, koliko puta trebam prositi svome bratu, pita Pero, sveti Petar. A Isus odgovara, Petre, ne jedan ili dva puta, ne sedam puta, 77 puta sedam. Znači, neizmjerno. Praštaj, praštaj, praštaj. A ako to nama zapoveda, onda znači da on daleko bolje prašta. On kaže, budite savršeni kao i moj Otac nebeski. On čini dobro i zlima i dobrima. Čini dobro. I on hoće samo dobro. I ako se zli pokaju, jer im je Bog dao dobro, oni se spašavaju. Evo otprilike u tome bih rekao, odgovorio, dakle, taj gospodin nije napravio grijeh protiv Duha Svetoga. Nek se sad pokaje i on je spašen.